Za Milorada Dodika nije sporno da trenutni saziv državne vlasti ostane raditi u tehničkom mandatu, samo ukoliko poštuje odluke Narodne skupštine Republike Srpske. Ko to ne bude činio, krivično će odgovarati, jer će na nivou Republike Srpske biti izglasan zakon sa zatvorskom kaznom od 3 do 10 godina, kategoričan je Dodik. Mislim da su odigrali jednu kvarnu igru koja je podrazumijevala da se izabere, kako se zove sada, koji je predsjedavajući savjeta ministara i sad je član kolege. Zvizdić. Kako zove? Zvizdić. Zvizdić, Zvizdić. Sad je dupla ličnost, tako da to je neka pokvarena mala sitna igra SDA, ali nekim to služi, više neće se uspjeti na taj način igrati. Dodik, odgovarajući na mnoga novinarska pitanja, između ostalog je kazao da će insistirati na projektima koji su bitni za Republiku Srpsku, ali i BiH, a jedno od njih je, za koje tvrdi da će biti ključna tačka, je novi gasovod iz Srbije. A ima logičnije pitanje koje će nam đavo Bosni i Hercegovini koja nas sprečava da gradimo gasovod. Božićni prijem koji je Dodik organizovao kao, kako je navedeno, srpski član predsjedništva BiH, na službenoj stranici državnog predsjedništva nigdje nije najavljen. Od stranaka sa sjedištem u Federaciji Bosne i Hercegovine prisustvovala je delegacija HDZ-a BiH, ali bez predsjednika Dragana Đovića.